Grčka je otvorila granicu za turiste. Nakon 6 mjeseci potpunog zatvaranja, mjere postepeno popuštaju, a sve u nadi da će spasiti sezonu. Turisti iz Srpske i BiH u Grčku će moći da uđu kao i građani Srbije, potvrdila je za RTS ambasadorka BiH u Grčkoj Milica Ristović. Pola sata od gradske vreve, mirne plaže i predivno more. More u Grčkoj je dovoljno toplo za kupanje. Nažalost, ove predivne plaže i dalje su gotovo prazne. Grci se nadaju da će to uskoro da se promeni i da će najnovije popuštanje mjera na ove plaže dovesti turiste iz cijelog svijeta, a među njima i one iz Republike Srpske. Oni rijetki koje smo danas zatekli na plaži nadaju se lijepom vremenu i uspješnoj sezoni. Očekujem da ćemo imati predivno ljeto. Mislim da će biti turista, jer je ovo predivno, predivne su plaže. Nema problema ovdje. Ove godine će biti kao i prethodne. Biće turista, ali mnogo manje nego ranije. Prerano je reći da li će sve biti ok ili ne, ali nadam se. Neki su već danas uspjeli da dođu. Upravo sam došla. Ja sam iz Rusije. Očekujem da će ovo biti najbolji odmor. Grci se nadaju i turistima iz Republike Srpske. Da će imati jednak tretman kao i građani Srbije, potvrđeno je nakon jučerašnjeg sastanka srpskog člana i predsjedavajućeg predsjedništva BiH Milorada Dodika i grčkih zvaničnika. Svako ko dolazi, 24 sata prije ulaska treba da popuni PLF obrazac. Drugi uslov će biti da imaju ili PCR test, ne stariji od 72 sata, ili da su primili dvije doze vakcine i da je prošlo 14 dana od posljednje doze. Ono što je jako značajno jeste da Republika Grčka priznaje sve vrste vakcina. Grčka je od 6. novembra bila potpuno zatvorena. Postepeno otvaranje počelo je prije nekoliko dana, kada su otvorene bašte kafića i restorana, kao i trgovine. Više od zatvorenosti, Grke plaše prazne plaže jer ne smiju da si priušte još jednu propalu sezonu.